Pa jako dobro, mislim, sve 4 godine koje smo imali ovdje u Porta Nove, ljudi su oduševljeni samom izložbom, jer tako šta u Hrvatskoj u biti nikad nije ni bilo, tako da trenutno samo u Hrvatskoj u Osijeku postoji takva izložba. Organizatori ste zapravo vi, kolekcionarski klub Autići, tako? Tako je, znači sam organizator je u Porta Novu, klub kolekcionara Autići, mi brojimo oko 60 članova i postojimo od 2011. Koliko primjeraka otprilike možemo vidjeti? Ovdje trenutno izloženo je preko 2000 komada, što je samo dio naših privatnih izložba koje držimo kod kuće ili negdje dalje.